dramski program Hrvatskog radija. Radio Scena. Neće se valjda s one kuće opet neki kamen odvalit. Neće valjda nam opet pred noge past, kao na lani. I preklani. I skoro svaku godinu. Bože, Bože, koji strah mi proživljavamo, a zašto? Radi li Karve kuće? Stoji na vrh svih vrhova, ko da nas sve nas gleda s visoka. A ruševine, to je zato jer je drska ruka podla. Samo na veliki petak, kraj nje procesija prolazi. Ako tko nesrećom mora tu koji drugi dan proć, krsti se, obilazi u velikom luku, ko da je ukljuta. Ali Kareva kuća cikala nekad od objesti, od pijanstva, a danas sama sebe do kosti glođe. I sama se u sebi provaljuje. Vidi, sva su je okna ispala, koji surile oči. Verka Škorla Ilić, kurtizana. Prošli smo je. Dobre, ove se godine ništa nije dogodilo. Ali treba reći da svi zapamte zašto s tom kućom tako. Treba. Pa recimo. Recimo. Jedne noći. Balja nekim trabakulom, mlađom, tko zna. Došao u naš grad. Mali je naš grad. Stisnut pri moru, ima visoki toranj, a na tornjem pozlaćenog anđela. Došao čovjek koji mjestu bio daleki tuđ, a bio posljednji baštenik stare loze. Stare i bogate loze. Ime se čovjeku proslavilo. Bio je glasoviti doktor. Pričalo se da je liječio čak i neku visost ženskoga roda. Ženskoga, da. Bio je on dvostrukog značaja, razbludan. Žena mu tako se pričalo radi toga poludjela, a sin vazda živio daleko od njega. Ali i Radin. Volio je rad možda više od svega. Ali svako mora jednom. Poslije svega. Mora stati i zamisliti se. Prostajati neko vrijeme, a onda dati smjer, neki drugi smjer. Tako se taj doktor našao ovdje, u ovom gradu. I otvorio praksu. Samo malo, da. Dobro. To se zove bris. Bez toga ne može se propisati terapija, razumijete li? Brzo je zadužio sve ljude. Gospodina župnika je izliječio od neizlječive bolesti. Baš neizlječive. Tako se pričalo. Hvala. Ma nemate na čemu zahvaljivati. Hvala Bogu, htjedoh reći, gospodine doktore. A, to Bog da. Hvala mu da vas je doveo među nas. No, čovjek je taj dobro znao da se pod slovima crkava i crkvica, pod lukovicama svetiteljskih ljiljana, krije i nešto drugo. Tamo leže zatrpan mozaik kakvog ni u Pompejima nema, zato jer je tu nekada bilo antičko zabavište.
s hramovima najljepšoj i najveselijoj Božici. Po onome su mozaiku igrale okićene nožice. Čovjek je taj imao fin sluh i dobro je čuo. 20 vijekova psalama i žalostive zvonjave. Nije sasvim utišalo titre onoga od nekoć. Pa je počeo čeprkati, ali polako. Rafinirano. Obučarivog papagaja naučio je da kad netko, recimo netko iz vlasti, prođe trgom, da mu zakriješti rugalicu. A male koledare, njih je podučio kako da u svoje pjesmice ubace dvosmislice. Ali doktor je sve stanovnike i previše zadužio golemim svojim uslugama, za koje uopće nije ništa uzimao. Pa se nitko nije bunio. Baš nitko. Večer, mandalina. Noć je, noć, doktor. Noć je, noć je. Stara vještica mandalina bavila se čaranjem i gatanjem. Živjela kraj groblja s kćerkom Polom. Čekala se. Njoj, kako miriše. Na ružmarin, lavandu i kantariona. Sa solju morskom i ulje maslinovim sam je istrljala. Pa joj je koža kosvila. A sad vi čekajte nju, gospodine doktore. Učekaj mu je slast. To vi znate, jel tako? Čekat ću koliko treba. Mandalina, mandalina. I tako jednom u pol bijela dana prođe Pola kroz gradić, onako ljuljajući se u bokovima, sva u novoj novcatoj šumnoj i jarkoj crvenoj svili. Prođe prkosno, izazovno, griskajući mirisnu vlat, i uđe pravo na kapiju doktorova stana. To je nasuprot ulaza u glavnu crkvu. Vrebalo se kad će izaći, stajalo se iza prozora, čekao, ali... Cijenjeni doktore, ja? Tu na glavnom trgu, pod najvećim zvonikom, neću se trpjeti... Što? Cijenjeni doktore... Recite, samo daj. Nikakva kurtizana. Ljubazno vam dajem na znanje da je poštovanim građanima otvorena samo moja praksa, ali ne i vrata mojega stana. A kako njima, tako i vama, župniče. Doviđenja. Bog s vama. Ali, što ne može čovjek, može Bog. Kad jedne noći u Oluji prasnuo strahoviti grom, zaljuljao se veliki onaj anđeo. Što se samo vrhom pozlačene noge držao na jabuci tornje. Zaljuljao se i raširenih krila i raširenih ruku pao s tornja. I probio stari krov na liječnikovoj kući. U ime Oca i Sina. I Duha Svetoga. Amen. Kad su ljudi vidjeli svetitelja sa zračnih visina, kako licem na zemlji leži pred nogama prijestupnika, izgubiše se svi obzir. Ljudi su počeli bacati kamenje na prozore, na vrata, na grb doktorovih otaca. Zato doktor nije mogao drugo nego odstraniti svoju ljubavnicu. A da napakosti, izabrao je mjesto iznad grada i udario temelje likarevoj kući. Bili su to sad dvori Šiore, ne Pole, nego Apolonije. Dvori Šiore Apolonije. Ova kuća je tvoja.
Moja. A ovi mlinovi su tvoji? Moji. A onaj hrt tamo, ha? A? Je? Moj. I majmun afrički. O, moj. I ova kanđija isto. O, a što će mi kanđija? Pa, što će ti kanđija, ja? Pa ako te netko ne sluša, ti... Fiju! Ja ću tebe piju ako me odmah sad ne odvedeš pod rogač. Što sad? Pod ranje. Pa, ko zna kad ću te opet vidjeti? Ostavljaš me ovdje na brdu samu. Ni slikara nisi doveo. Prvo ne mogu biti tu jer radim. A kao drugo, slikar će doći. Aha, a kada? I što će on uopće slikati, ha? Grožđe. Pa na onako velikom zidu, ne znam... Je li bilo pametno slikati grožđe ili nešto drugo, ha? Ostalom ti odluči, ha? Naruči mu što će slikati. Mm-hmm. Pa neka mene slika. O, kako se toga nisam sjetio, ha? Pod rogač, kažeš, ne? Pa idemo pod rogač. Ajmo. I to dvoje drznika imalo je smjelosti da se uvuče pod rogač kao da ne znaju da je to mistično stablo i da se pod njim sastaju mrtvi. Kada je stigao glasoviti slikar, doktor ga je ostavio samo gori, a on se vratio svome radu. Slikar se nije odmah hvatio posla. Bilo je tu kvragu nešto novo. Taj miris, taj divlji miris raznih trava. Tako sam uzbuđena! Tako si zajapurena. Koji ti je vrat? Uzbuđena sam, što ćeš reći na sliku? Šta? Slika ko slika. A valjda je dobra kad se slikala mjesec dana. I toliko koštala. Onda? Šta kažeš? Apolonija na bijelcu koji se propinje, s razvijorenom kosom i zavitlanom kanđijom u ruci. Da, i? Kakva sam ti? Apolonija na bijelcu koji se propinje, s razvijorenom kosom i zavitlanom kanđijom u ruci, gola. A tako se to slika. A ko bi gledao da sam u haljini? Pola, ne znam jesi li primijetila, ali ovdje ulaze seljaci. Ne? Drže kape u ruci i čekaju zapovjed. Jel? Ne? I za to vrijeme gledaju u tvoje... A onda smo mogli staviti tapete na zid. A, dobro. Dobro, u redu. A seljacima nek bude kako im bude. Poslije ovoga, doktor je još više radio da su ga i odvraćali u interesu njegova i svoga zdravlja, bojeći se da se još i ne razboli radeći. A jednoga dana s putnicima s parobroda iskrca se nasmijani mladić koji kapetan predstavi građanima na rivi kao doktorova sina. Doktorova sina, koji je i sam liječnik. Tko zna je li doktor znao da mu ima doći sin ili nije? Ništa se ne zna. Zna se samo da su otac i sin počeli zajedno raditi, da je u radu bio sin isto tako savjestan kao i otac. Ali se nije nikad vidjelo da bi se sin penjao dvorima Šjore Apolonije, kući vrh gore rogača. Narav mladog liječnika bila je povučena. Bio je obazriv do ganutljivosti, nježan, malo plah i stiljiv. Nije čudo da je tim nastupom osvojio sva srca u pobožnom gradu i da ga je sve blagoslivljalo kud god se je krenuo. Ali nečije kletve su nadjačale blagoslove. To je po demonima i sotonama slala ona žena. Slala je prijetnje mladom čovjeku. Mora da joj se nešto grdno zamjerio. Ne zna se. Ne zna se i što je bilo razlogom da se jedne noći stari liječnik ostavio rada,
predao sve svome sinu i pobjegao u goru. Sa sinom nije više razgovarao, osim što mu je s gore slao po jednom djetetu svako jutro posudu svježeg gorskog mlijeka. Mali, mali, dođi amo. Stavi to mlijeko u onaj kut i potrči Margariti Mikulinoj. Reci joj, ako ona vuna ne bude do večeras oprana i osušena, neka mi se ne javlja više na oči. Dječačić postavi posudu s mlijekom u kut terace, kako mu je zapovjeđeno, i uze preskakivati gomilice trčeći prema kući Margarite Mikuline. Šjora Apolinija onda uze onu posudu s mlijekom i poleti s njom u kuću. Začas ju opet iznese i postavi na isto mjesto gdje ju je dijete ostavilo. Vrati se u kuću. Te noći mladom je liječniku pozlilo. Svijet jurne na sve strane. Netko odjaha u goru po ocamu, netko u obližnje mjesto po ljekara. Netko probudi župnika, ali prije nego što je itko došao, mladi je liječnik izdahnuo. Sutradan bio mu je sprovod. Nevidljivim kontaktom sve je zarazila ista sumnja, ali se je svatko dobro čuvao da se prvi ne oglasi. Mladi je liječnik legao pod ploču, a nad tu ploču sjeo je strogi mramurni anđeo. Pa premda već stotinu godina na koljenima leži rasklopljena knjiga praznih stranica, a u desnoj ruci drži zažiljeno pero, ne napisa nikad ni slovca od tajne historije ovog ranog groba. Ljudi su u gradu šutili. A riječi su tu bile izlišne. Dosta je bio jedan sami pogled na oca, na starog doktora, da se uoči sva promjena koja se je iznenada s njim dogodila i kako mu je ostao jedan jedini spas kojeg se on grčevito uhvatio kako se hvataju utopljenici. Rad. Ljudi su šutjeli i žalili ga. Ali nije šutjela žena. Nije prestajala kleti sa one gore. Napokon je došumila i u grad. Sve je bilo uzalud. Stari liječnik nije više imao za nj ni jedne riječi, ni dobre, ni zle. On je samo radio, grbeći se i stareći brzinom kojom se mijenja u jesen lišće. Radio je krčevitije nego ikad. Godine na Veliki petak činio tajnu pokoru i nosio kamenje nabijen krst za kukuljeni netko, tko je morao biti vrlo malo vičan da se sagiba pod teretima. Prečesto je posrtao. Odviše su mu bose noge bile izranjene, a kad je Litija došla do likareve kuće, srušio se pod svojim teretom i teškom ga mukom ljudi podigoše da ide dalje. Malo iza toga Velikog petka nađuše ljudi liječnika mrtva u sjedećem položaju u krevetu. Šiora Apolonija bila je nekamo otputovala, ali su je sluge svaki čas čekale, tako im je naloženo. Vlasti su poslije liječnikove smrti stale tragati za njegovom oporukom, ali oporuke ne nađuše ni u jednoj ni u drugoj kući. A kad se je Šiora Apolonija vratila, našla obje liječnikove kuće oblasnim pečatima zapečačene. To je moja kuća! To je moje! Moje, je li čujete, prokleti da se otvorite mi! Moje! Pobožni se svijet pozatvarao u kuće da ne vidi kako je ruka gospoda najzad zahvatila grešnicu i tresnula njome o kamen ulice. Pitaš se kakva je ono ruševina, ona što liči na ravnu sivu crtu visoko u oblacima. Ono su ti porušeni dvoriši Ore Apolonije. Ono ti zovu likareva kuća. Verka Škurla Ilić, kurtizana. Urednica Lada Martinac Kralj.
Dramatizacija Zvonko Smajić. Sudjelovali su Asija Jovanović, Slavica Knežević, Nadežda Perišić, Dora Lipovčan, Tena Nemet Brankov, Alen Šalinović, Damir Šaban. Glazbena urednica Franka Meštrović. Tonmajstor Tomislav Šamec. Redatelj Dejan Šorak. Hrvatska radio televizija, odjel drama, 2015.